Dragi moji ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Danas obilazimo novi vrh, vrh broj 78, veliki zavižanski pivčevac. Ovo zavižanski je, može ili ne mora biti, a da se zna koji je pivčevac. Vrh je visok 1676 metara i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo, sad tu nema nekog naselja, to je Sjeverni Velebit, to je planina, ali krećemo s parkirališta pokraj poznatog planinarskog doma Zavižan na Velebitu, znači Nacionalni park Sjeverni Velebit. To vam je sve u Ličko-senjskoj županiji. Očekujemo toplo vrijeme, ljeto je, znači ne bi trebalo biti prehladno, iako na tim velikim visinama zna biti hladnije nego na nižim planinama, tako da može nas iznenaditi, ali nadam se da neće. Evo, to bi bilo to za sad, pa da vidimo našu standardnu komut rutu, gdje ćemo se parkirati i šta ćemo sve vidjeti i šta ćemo sve obići. Pa evo, da vidimo. Ruta, evo ga, 78, veliki zavižanski pivčevac, vrh, 1676 metara. Na ovom tu dijelu od Svetog Juraja prema Krasnom. Tu evo skrećemo, ulazimo u Nacionalni park Sjeverni Velebit. I tu kod dom Zavižan na parkiralište, evo parking, tu ćemo negdje se parkirati. I onda krećemo, prvo odredište nam je Kapelica Svetog Ante, Vukušić Snježnica, Cave Entrance, znači spilja, ulaz u spilju, tu je očito neka špilja, Vukušić Snježnica. I onda idemo do vrha Veliki pivčevac i povratak do parkirališta. Većinom je planinarski put 2,02 km, put 1,94 km i planinarski put 1,19 km. I nešto imamo ulice, znači tu je najuređenije. Profil uspona lagano spuštanje, mali uspon malo gore dolje, ali sve lagano. I onda ovdje kod spilje počinje veliki uspon, 25, 29, 30, ali kratko, vidite, ovaj jedan kraći dio je veliki uspon, do vrha veliki pivčevac i nakon toga povratak. Uzet ćemo 5,5 km, znači negdje 1,5 litra, 2 litre vode, uzet ćemo naše gojzerice, planinarske hlače, majicu i jaknu za svaki slučaj, Velebit je da ne dođe vjetar, promjena vremena, kiša i tako. Znači uzet ćemo jaknu u torbu. Evo, to je bilo to, pa sad da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo na izlet, na posjetu, obilazak vrhu, Veliki pivčevac. Idemo. Evo nas, stigli smo, parkirali smo se, kao i uvijek ovdje na parkiralištu. Evo vidite, sad ću vam pokazati rutu. Znači današnji cilj, vrh broj 78, Veliki zavižanski pivčevac. Vidite. Evo ga, pa pokrećemo navigaciju, navigation. I sad idemo, znači napravit ćemo jedan krug preko Zavižanskog pivčevca. Idemo ovdje ispod planinarskog doma, a vratit ćemo se ovim dolje putem. Znači ovom dolje stazu. Evo ga. Pa sad krećemo. Dolazimo do kapelice. Evo. Ovdje prolazimo skoro kod svakog uspona. Tu se nalazi spomen ploča za ovu cestu asfaltiranu. Evo kapela. Ovdje imamo info table. Evo ga. Ako želite pročitati, pauzirajte. Sve teče, sve se kreće. Pročitajte lijepo. Znači ovo je ovdje na Velebitu. Velebit pred vašim očima. Vidjeli ste? Geološka povijest Velebita.
ovdje nešto kao skulptura, ali to predstavlja u biti geologiju, znači to kako je presjek toa na Velebitu. Vidite. Prošlost u sadašnjosti. Ovdje je objašnjeno to, ja mislim. Vidite. Kroz povijest koji teren je nastao. Gore iznad vidimo planinarski dom Zavižan. Evo. I ovdje je kapela, mislim da kapela Svetog Ante. A mi nastavljamo dalje prema malom veliki Pičevac, ovaj vrh koji danas obilazimo. Početni ovaj dio idemo po širokoj stazi cesti i automobilom se može. A onda poslije ćemo vjerojatno ući u šumu i na manje stazice. Pa idemo dalje. Dolazimo do ulaza u Velebitski botanički vrt. I znači to je botanički vrt s puno bilja u prirodi, možete vidjeti bilje koje raste ovdje na Velebitu. Ako vas zanima, pogledajte video gdje smo posjetili vrh Balinovac. To, ili Balinovac, ne znam. To vam je ovaj vrh osunčani, bijeli gore, vidite. Znači to vam je vrh Balinovac i bili smo gore na vrhu i onda smo se vraćali ovdje pokraj botaničkog vrta. I imate, vidite, razne biljke i to smo snimili. Pa pogledajte taj video ako vas zanima. Evo. Sad idemo dalje. Mi idemo još dalje po putu, a ovdje dolazimo do infotable. Da vidimo šta piše na infotablama. Ako želite pročitati, pauzirajte video, lijepo pročitajte ako vam je to zanimljivo. Velebitski botanički vrt, počeci. Znači, to je o botaničkom vrtu. Još jedna ploča. I još jedna ploča. Ideja. A mi nastavljamo ovdje dalje po putu. Evo ovdje desno se ide za Veliki Zavižan, vidite. To je isto jedan od vrhova u Hrvatskoj planinarskoj obilaznici. A mi nastavljamo ovdje lijevo do Premužićeve staze, to jest tim putem. I idemo, ovdje su WC-i. Evo ga, i idemo prema našem cilju. Znači Veliki Pivčevac. Još jedan dio hodamo po ovoj stazi pa ćemo vidjeti kud se dalje ide. Evo. Pa nastavljamo. Jedan jako lijep pogled prema planinarskom domu Zavižan. Evo hodamo i već smo na drugoj strani od planinarskog doma Zavižan. Htio sam vam pokazati pogled na planinarski dom. Sunce nam je stiglo i tako, lijepo je. Idemo dalje. Još uvijek smo na ovom širokom putu kud mogu automobili, znači još nismo skrenuli prema Velikom Pivčevcu. A vjerojatno uskoro hoćemo. Ovdje počinje Premužićeva staza, vidite, koja vodi ovdje od Zavižana prema Alanu. 5 sati, vidite znak Alan, 5 sati. Evo, a ovuda kreće Premužićeva staza, to vam je poznata staza na Velebitu. Vidite dolje natpis u kamenu. Šta je sve dozvoljeno i zabranjeno. Zabranjeno je hodanje van staze.
Kampiranje s biciklima, motorima, to je zabranjeno. Ovdje je info tabla na kojoj piše sve o Premužićevoj stazi. Remek, djelo, graditeljstvo. Prvi pioniri koji su kretali ovim teško prohodnim terenom bez ikakvih staza. To je rekao Ivan Krajač, hrvatski planinar. Ovdje se vidi. Mi smo na nultom kilometru. I onda ide Rosijeva koliba. Dalje ništa ne piše. Evo, znači tu počinje poznata Premužićeva staza. A mi idemo još uvijek dalje po ovom putu prema Velikom Pivčevcu. Dolazimo do skretanja, evo ovdje napokon silazimo s ovog puta. Pivčevac 50 minuta. I skrećemo lijevo u šumu. Evo, tu unutra idemo. Su i stepenice, odmah na početku, napravljene su. Ovdje, odmah dolje lijevo se nalazi, baš sam sad vidio na karti, Vukušić snježnica, to je znači spilja. Sad ćemo vidjeti tu spilju. To iako se može bliže. Aha, da, može se. Može se, evo ga, mi moramo. Pivčevac je znači ovdje tu desno. Tu desno. A ovdje dolje po stepenicama je ta Vukušić snježnica. Ja ću vam pokazati. Evo, Duvud se lijepo vidi. Pogled. Vidite kako to izgleda. Mislim da, mislim da se ne može skroz dolje. Da samo ovdje. Ovdje vode stepenice. Idemo vidjeti. Ovo je početni. Strmo. Jako strmo. Kako ćemo proći? Planinarska oznaka. Može se izgledati skroz do samog ulaza. Baš jako strmo. Puštamo. I samo uživajte u pogodu. Pažim tu hodom. Skroz staza vodi kroz ovo raslinje. Vidimo. To je znači Vukušić snježnica. To je poznato, vidim, ima i na karti. Znači to je odredište. Sad smo bliže ulazu. Sad ćemo mi to pogledati. Sve koprive, ali kaj je to neko trnje. Natpis na kamenu. Vidite, piše Vukušić snježnica.
Da. Tu se nećemo spuštati. Vjerojatno. Šta je u ovome? Da se to poštovati? Može se. Samo penkao. Nema ništa. Ali, već od ovuda lijepo vidite. Lijepo vidite ovu vašu špilju. Tu je baš veliko kamenje, veliki padar. Evo ga, vidite. To je znači Vukošić snježnica ovdje na Velebitu spilja. Evo. Znači tako malo da vidite kako to izgleda. Ogromni kameni. Spektakularno. Ogromne gromade. I u vas uspijem. Znači to je Vukošić snježnica. Ovdje na Velebitu. Vidite. Otkud tu gore smo se spustili. Znači tu gore prek s tog vrha. Sad smo ko u onoj ponikvi. Ko u ponoru. Evo još kamenje. Tu kamenje, sve kamenje. Evo ga. I sad se vraćamo tu gore. I nastavljamo prema Velikom Pivčevcu. Idemo, penjemo se, evo, i jako je strmo. Ovdje je jako naporno. Evo vidite otkud smo stigli. Tu se vidi kolika je strmina. Ima puno kamenja. Evo, tu gore moramo ići. Evo vidite koliko je to kamenje. Sve iznad nas. Znači put ovdje do Velikog Pivčevca nakon što prođete Vukošić snježnicu spilju je dosta strm. Dosta strm i napor. Ne znam kako uspijevaju ove jele ili borovi ili šta to već je na kamenu. Korijen. Koliko korijenja. Tu dolje smo stigli i idemo dalje ovuda. Ovuda nekud gore. Da, evo nas! Veliki Zavižanski Pivčevac. Stigli smo. Evo vidite, 1676 metara. Ovdje se nalazi žik. Evo vidite. Hrvatskog planinarskog saveza, kontrolna točka, evo piše. I nalazimo se na vrhu, sad ću vam sve pokazati. Evo ga. Evo vidite gdje se nalazimo. Tako. Pa evo, odmah ćemo krenuti s panoramom. Kad već snimamo. Krećemo, evo, pogled na sjever. Evo, panorama. Pogled na sjever, vidimo dolinu. Sad već idemo prema moru, znači sjevero. A još uvijek je sjever. Vidite radar ovaj neki. Neko postrojenje. Evo, tu se kroz izmaglicu se vidi Kvarnerski zaljev i more. Otok Krk. Zavižan. Planinarski dom. Dolje desno vidite
Možda je malo i očaj sunca, parkiralište, znači od tamo smo krenuli. Zavižan, znači to je pogled na zapad, vidi se i more. Još malo mora. Pogled negdje na jugozapad. I sad počinje pogled na jug. Tu su razni kukovi, rožanski, krajačevi, ne znam kako se sve zovu. Vidite taj spektakularni Velebit. I dolje vidite dolinu, obrasu drvećem. E, ovo je možda najljepši pogled. More desno i suncem obasjeni kukovi razni i vrhovi. I ovdje negdje je već pogled na zapad, na istok, pogled na istok. Tu je oblak neki, stvara sjenu. Ovdje su doline. Ko zna što, tamo su ličke doline. I nizine. Možda čak i Gorski kotar već poče. I ovdje smo počeli. Znači to je panorama. Evo ga. Nadam se da ste uživali u panorami. Sad ćemo vidjeti rutu. Evo ga, nalazimo se točno ovdje na Velikom Pivčevcu. Nadam se da se vidi. Sunce svijetlo, ali možda će se nešto vidjeti. Znači, točno smo ovdje na Velikom Pivčevcu. Ovo pod oznaka 2 je Vukušić Snježnica. A crveno je kud smo hodali. Evo, krenuli smo ovdje kod doma Zavižan, kod parkirališta. Nadam se da se bar nešto vidi. I sad ćemo napraviti, vidite, krug. Vraćamo se ovim drugim putem. Znači cijeli jedan ovako krug ćemo napraviti i natrag na parkiralište. Evo ga. To je ruta ovdje svrha. Malo vjetar puše pa nam nosi kameru. Evo. Ako ste i vi bili na Velikom Pivčevcu, komentirajte dolje. Dosta je veliki ovdje uspon. Malo je naporno, ali stigli smo. Tu je ovaj najljepši pogled. Ovdje nam je žik. Još jednom pokazati. To je još jedan vrh. Još jedan vrh smo svoj. Veliki Zavižanski Pivčevac. Ako ste vi bili, opa, malo prenisko možda. Ako ste vi bili ovdje, komentirajte. Jeste li uzeli ovaj tu žik? Ja ću ga sad uzeti, slikat ćemo se, da se vidi da smo bili ovdje na vrhu. I onda se vraćamo, a sad moram vidjeti nekud ovuda. Znači vraćamo se drugim putem. Ovo je kakav oznak. Ovdje nije. Puši malo vjetar. Ovud se ne vraćam. Kad smo već ovdje, da vidite raslinje. Ovdje svrha. Ovdje su na podu neke oznake. Tako da ovuda se vraćamo.
tu se spuštamo natrag. Evo, i dolje negdje u dolinu. Evo, sad ja uzmem žik i to je to. To je vrh Veliki Pivčevac. I to je to. Napuštamo Veliki Zavižanski Pivčevac. Evo ga. Napuštamo vrh i idemo, vraćamo se drugim putem. Evo, ovdje se lijepo vidi Mali Rajinac u sredini. Najviša točka, to vam je Mali Rajinac, najviši vrh Sjevernog Velebita. S ovim bijelim stijenom. Sad se ovu dolje spušta. Ovdje smo, vidite kako vrh izgleda. Jedna lijepa visoravan. S pogledom na cijeli Sjeverni Velebit. I sad vuda dolje. Evo, vraćamo se. Pa vidimo se kod prve sljedeće zanimljivosti na spuštanju. Da vidite pravo bogatstvo raslinja ovdje na Velebitu. Vidite kakvi sve biljaka ima. Ovdje na malom prostoru puno različiti vrsta. Mi se tu spuštamo pokraj vrhova borova. Znači da je jako strmo. Idemo dalje. Evo, sišli smo s onog najvišeg vrha. I ovdje sad se spajamo sa stazom koja vodi za Mali Rajinac. Vidite natpis ispod bora. Rajinac lijevo, Pivčevac desno. Mi smo stigli ovim desnim putem. I sad imamo ovdje tom zajedničkom stazom do parkirališta za automobile. Moramo ići. Evo ga. Ovdje se nekoliko staza spaja u jednu. Pa idemo dalje. Evo vam jedna ponikva, ogromna. Pa možda vam se svidi. Ovako uživo izgleda spektakularno. Ogromni ponor. Evo. A mi idemo po ovoj smeđoj stazi. I ne idemo oko ponikve, nego idemo gore u brdo. Znači ova staza koja se odvaja prema gore. To vam tako izgleda. Vraćamo se dalje. Izašli smo na glavnu cestu. Vidite, i tu se automobilom dolazi. Ovdje mi smo bili Veliki Pivčevac. 1 sat 40 minuta piše na tabli. I sad još moramo malo po ovoj cesti do parkirališta pješke i onda smo stigli. Znači, samo što nismo došli. I to je to, evo nas na parkiralištu. Završili smo vrh Veliki Pivčevac, evo stigli smo dolje po onoj cesti, ovdje malo do parkirališta, a evo ovako izgleda parkiralište. Znači tu smo. Evo sad ćemo vidjeti rutu, iako malo prije sam zaustavio, ne znam, nešto mi sa snimkom nije valjalo. To je, prekinula mi je kamera snimati, pa ćemo samo provjeriti, evo. Za svaki slučaj, vidite ovo plavo, to je što smo obišli. Vrijeme hodanja 1 sat 28 minuta, 5,55 km, 3,8 km na sat, vrh broj 78. 220 metara gore i 220 metara dolje, evo profil uspona. Znači jedan srednje težak vrh.
Evo, to bi bilo to. Ako vam se video svidio, ako ste uživali u predivnim pogledima, spektakularnim stijenama u Velebitu, lajkajte, pretplatite se, podijelite možda video sa svojim nekim prijateljem, pogotovo ako voli prirodu, planine, ako u tome uživa, podijelite se na Facebooku ili na društvenim mrežama. Evo, ako podržavate još samo jedno, ako podržavate moj YouTube kanal i moj rad, možda razmislite ako možete, ako ne možete, nema veze, da donirate koje euro, kunu, dolar, bilo šta. Dolje u opisu videa vam je link, skupljam da bi obišao sve hrvatske vrhove, znači kao i ovaj video koji gledate je iz serijala Svi hrvatski vrhovi. Da bi obišao sve vrhove moram ići u Dalmaciju, na primjer Dalmatinski otoci, dosta je skupo, ja sam inače iz Hrvatskog Zagorja pa moram platiti trajekt, smještaj, autoput, cestarine, znači gorivo, sve me košta, pa ako možete možda koji euro, kunu, dolar, bilo šta donirati i podržati moj rad, bio bi vam jako zahvalan. Ako ne možete, bitno da gledate videe i da uživate u predivnoj prirodi. Evo, to bi bilo sve za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!